Sociopati susjedstva, uvod. Zamisli. Umovi se razlikuju još više od lica. Voltaire. Zamislite, ako možete, da nemate savjesti baš nimalo, nikakvih osjećaja krivnje ni kajanja, bez obzira što uradili, nikakvog ograničenja ni osjećaja brige za dobrobit neznanaca, prijatelja, čak ni članova obitelji. Zamislite da se ne borite sa sramom, da to niste osjetili niti jednom u čitavom životu, bez obzira kakvo sebično, lijeno, štetno ili nemoralno djelo počinili. I pravite se da vam je pojam odgovornosti nepoznat, osim kao breme koje drugi izgleda prihvaćaju bez pitanja kao naivne budale. Sada dodajte toj čudnovatoj maštari i sposobnost da od drugih ljudi krijete da se vaš psihološki profil iz korijena razlikuje od njihovog. Kako svatko jednostavno pretpostavlja da je savjest sveprisutna među drugim ljudskim bićima, nije potreban gotovo nikakav napor kako biste prikrili činjenicu da ste lišeni savjesti. Krivnja i sram ne sprječavaju vas ni u kojoj vašoj žudnji i drugi vam se nikada ne suprotstavljaju zbog vaše hladnokrvnosti. Ledena voda u vašim žilama toliko je bizarna, toliko potpuno izvan njihovih osobnih iskustava, da rijetko kada uopće pogode istinu o vašem stanju. Drugim riječima, sasvim ste neopterećeni unutarnjim ograničenjima, a vaša nesputana sloboda da činite što god vam drago, bez ikakve grižnje savjesti, svijetu je prikladno nevidljiva. Možete raditi što god hoćete. A vaša čudnovata prednost nad većinom ljudi, koje vlastita savjest drži pod nadzorom, svejedno će najvjerojatnije ostati neotkrivena. Kako ćete voditi život? Što ćete uraditi sa svojom golemom i tajnom prednosti i sa sukladnim hendikepom drugih ljudi, savjesti? Odgovor uvelike ovisi upravo o vašim žudnjama, jer nisu svi ljudi isti. Čak ni duboko beskrupulozni nisu svi isti. Neki ljudi, bez obzira imali savjest ili ne, više vole lakoću inercije, dok su drugi ispunjeni snovima i ludim ambicijama. Neka su ljudska bića genijalna i darovita, neka su priglupa, a većina je, bez obzira na savjest, negdje između. Postoje nasilni i nenasilni ljudi, pojedinci koje pogoni žeđ za krvlju i oni koji nemaju takvih strasti. Možda ste netko tko žudi za novcem i moći, a iako nemate ni traga savjesti, imate veličanstven IQ. Imate upornu narav i intelektualni kapacitet da tražite golemo bogatstvo i utjecaj i ni na koji način ne dira vas prigovaranje savjesti koje druge ljude sprečava da učine sve što mogu i moraju kako bi uspjeli. Birate poslovni svijet, politiku, pravo, bankarstvo ili međunarodni razvoj ili bilo koje drugo zanimanje iz širokog spektra profesija moći i svoju karijeru vodite hladnom strašću koja ne trpi nikakvo uobičajena moralna ili legalna opterećenja. Kada je to potrebno, lažirate poslovne knjige, uništavate dokaze svojim zaposlenicima i klijentima ili biračkom tijelu, zabijate nož u leđa, stupate u brak zbog novca, ljudima koji vam vjeruju govorite okrutne, unaprijed osmišljene laži, pokušavate uništiti kolege koji su moćni ili rječiti i naprosto gazite skupine koje nemaju ni glasa ni samostalnosti. I sve to činite s osebujnom slobodom koja proizlazi iz potpunog nepostojanja savjesti. Postajete nezamislivo, nepobitno i možda čak svjetski uspješni. Zašto ne? Sa svojom velikom pameti i bez ikakve savjesti koja bi obuzdala vaše spletke, možete raditi što god hoćete. Ili ne? Recimo da niste baš takva osoba. Istina, ambiciozni ste i u ime uspjeha spremni učiniti svakakve stvari koje ljudi sa savješću nikada ne bi uzeli u obzir, ali niste intelektualno nadaren pojedinac. Vaša inteligencija možda je iznad prosjeka i ljudi za vas misle da ste pametni i možda čak i jako pametni.
Ali u dubini duše znate da nemate kognitivnu vještinu niti kreativnost koja vam treba da dostignete vrtoglave visine moći o kojima potajno sanjate i zbog toga ste kivni na čitav svijet i zavidite ljudima oko sebe. Kao takva osoba ugnjezdite se u nišu ili možda u niz niša u kojima imate određenu količinu vlasti nad drugim ljudima. Takve okolnosti donekle zadovoljavaju dio vaše žudnje za moći, iako ste kronično ogorčeni što nemate više. Frustrira vas da ste toliko slobodni od smiješnog unutarnjeg glasa koji drugi sprečava da postignu golemu moć, bez da imate dovoljno dara da sami postignete konačan uspjeh. Ponekad upadate u mrzovoljno, bijesno raspoloženje, čiji je uzrok frustracija koju nitko osim vas ne razumije. No, uživate u poslovima koji vam, bez previše nadzora izvana, mogu priuštiti određenu vlast nad nekoliko pojedinaca ili malih skupina, po mogućnosti ljudi iz skupina koji su relativno bespomoćni ili na neki način ranjivi. Radite kao učitelj ili psihoterapeut, odvjetnik za razvode ili trener srednjoškolske sportske momčadi. Ili ste možda neka vrst konzultanta, broker ili vlasnik galerije ili upravitelj tvrtke za kadrovske usluge. Ili možda niste na plaćenom položaju, nego ste umjesto toga predstavnik suvlasnika zgrade u kojoj živite ili volonter u bolnici ili roditelj. Što god radili, manipulirate i zlostavljate ljude koje držite pod čizmom koliko god često i prekomjerno možete, bez da dobijete otkaz ili snosite posljedice. Takva su djela sebi samima svrha, čak i kada nemaju drugog cilja osim da vama pruže ushit. Kada uspijete uznemiriti ljude, to znači da imate moć ili bar tako sami na to gledate, a zlostavljanje vam pruža nalet adrenalina. Zabavno je. Možda ne možete biti izvršni direktor multinacionalne kompanije, ali možete uplašiti par ljudi ili ih natjerati da trčkaraju okolo kao kokoši ili od njih krasti ili možda najbolje stvoriti situacije koje dovode do toga da se loše osjećaju. A to je moć. Posebno kada su ljudi kojima manipulirate na neki način iznad vas. Najviše okrepljuje spuštati ljude koji su od vas pametniji ili uspješniji, ili možda imaju više stila, privlačniji su ili popularniji ili moralno vrijedni divljenja. To nije samo dobra zabava, to je egzistencijalna odmazda. A bez savjesti nevjerojatno ju je lako provoditi. Potiho lažete šefu ili šefovom šefu, malo ronite krokodilske suze ili sabotirate projekt kolege ili pacijentu ili djetetu, poljuljate sigurnost u vlastitu percepciju, mamite ljude obećanjima ili pružite par dezinformacija koja se nikada neće s vama povezati. Ili recimo sada da ste osoba koja ima sklonost prema nasilju ili promatranju nasilja. Možete jednostavno ubiti svoju kolegicu ili urediti njeno ubojstvo ili svog šefa ili svog bivšeg supruga ili suprugu svog imućnog ljubavnika ili bilo koga drugoga tko vam smeta. Morate biti oprezni jer ako pogriješite, sustav bi vas mogao uloviti i kazniti. No, nikada se nećete suočiti s vlastitom savjesti jer savjesti nemate. Ako se odlučite na ubojstvo, jedine će poteškoće doći izvana. Ništa u vama nikada se neće pobuniti. Ako vas na silu ne zaustave, možete raditi što god hoćete. Ako ste rođeni u pravo vrijeme, s nekakvim pristupom obiteljskom imetku i imate poseban talent da u drugih ljudi uzburkavate mržnju i osjećaj zakinutosti, možete urediti pogibiju velikog broja nevinih ljudi. Uz dovoljno novca možete to postići na daljinu i možete se sigurno zavaliti i zadovoljno promatrati. U stvari, terorizam proveden na daljinu idealno je zanimanje za osobu obuzetu krvožednošću, a lišenu savjesti, jer ako to izvedete točno kako treba,
možda uspijete uznemiriti čitav narod. A ako to nije moć, što onda jest? Ili zamislimo suprotnu krajnost. Uopće vas ne zanima moć. Upravo suprotno, takva ste osoba koja baš i ne želi ništa naročito. Jedina vaša stvarna ambicija jeste da se u životu ne morate naprezati. Ne želite raditi kao što rade svi ostali. Bez savjesti možete drijemati ili se baviti svojim hobijima ili gledati televiziju ili samo čitav dan negdje ljenčariti. Uz život pomalo na marginama društva i s povremenim milodarom od rodbine i prijatelja možete tako u nedogled. Ljudi bi mogli međusobno šaputati da ne ispunjavate svoj potencijal ili da ste u depresiji, tužan slučaj ili nasuprot tome ako se razljute mogli bi gunđati da ste lijeni. Kada vas bolje upoznaju i stvarno se jako razljute, mogli bi vikati na vas i reći da ste propalica ništarija. Ali nikada im neće pasti na pamet da doslovno nemate savjesti, da sam vaš um na tako temeljan način nije isti kao njihov. Paničan osjećaj grižnje savjesti nikada vam ne tišti srce, niti vas ne budi usred noći. Usprkos vašem stilu života, nikada se ne osjećate neodgovorno, nemarno, niti da vam barem bude neugodno, iako se za potrebe privida ponekad pravite da je tako. Primjerice, ako ste pristojan promatrač ljudi i znate na što reagiraju, možda znate poprimiti beživotan izraz lica, reći koliko se sramite svog života i pričati o tome koliko se šugavo osjećate. Radite to samo zato jer je praktičnije da ljudi misle da ste u depresiji, nego da stalno viču na vas ili vas sile da nađete posao. Primjećujete da ljudi koji uistinu imaju savjest osjećaju krivnju kada drže prodike nekome za koga vjeruju da je u depresiji ili da ima problema. Često se zapravo na vašu daljnju korist osjećaju dužnima da brinu o takvoj osobi. Ako usprkos svom relativnom siromaštvu nekoga uspijete uvući u intiman odnos, ta bi se osoba koja ne sluti kakvi ste zapravo mogla osjećati posebno dužnom. A kako je jedino što želite da ne morate raditi, vaš sponzor ne mora biti naročito bogat, samo dovoljno vezan savješću da bude pouzdan. Vjerujem da vam se čini suludo zamišljati sebe kao jednu od ovih osoba, jer takve su osobe sulude i to opasno. Sulude, ali stvarne, imaju čak i oznaku. Mnogi stručnjaci za mentalno zdravlje stanje slabe ili nepostojeće savjesti nazivaju antisocijalnim poremećajem ličnosti, neispravljivim iskrivljenjem osobnosti za koji se danas vjeruje da je prisutan u 4% populacije. Drugim riječima, jedan od 25 ljudi. To stanje izostanka savjesti naziva se i drugim imenima, najčešće sociopatija ili nešto poznatijim nazivom psihopatija. Izostanak krivnje zapravo je prvi poremećaj ličnosti uočen u psihijatriji, a među nazivima koji su se povremeno koristili tijekom posljednjeg stoljeća jesu mani sans delir, manija bez delirija, psihopatska inferiornost, moralna ludost i moralna imbecilnost. Prema aktualnoj Bibliji psihijatrijskih oznaka, dijagnostičkom i statističkom priručniku za duševne poremećaje 4, Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders 4, američke psihijatrijske udruge, kliničku dijagnozu antisocijalnog poremećaja ličnosti treba uzeti u obzir kada pojedinac posjeduje barem 3 od sljedećih 7 osobina. Nepoštivanje društvenih pravila, obmanjivanje i manipulativnost, impulzivnost, nemogućnost planiranja unaprijed, razdražljivost, agresivnost, nesmotrena bezobzirnost za svoju ili tuđu sigurnost, uporna neodgovornost i pod 7, odsutnost osjećaja krivnje kad nekoga povrijedi, prema njemu se loše ponaša, ili od njega ukrade.
Pojava bilo koja tri od ovih simptoma u pojedinca kada se uzmu zajedno mnogim je psihijatrima dovoljna da posumnjaju na taj poremećaj. Drugi istraživači i kliničari, od kojih mnogi misle da definicija antisocijalnog poremećaja ličnosti bolje opisuje jednostavnu kriminalnost nego istinsku psihopatiju ili sociopatiju, ukazuju na dodatne zabilježene osobine sociopata kao skupine. Jedna od češće uočenih od tih osobina jest uglađen, ali isprazan i površan šarm koji omogućuje istinskom sociopatu da druge ljude zavodi u prenesenom ili doslovnom značenju, neka vrsta zračenja ili karizme zbog koje isprave sociopat može izgledati šarmantniji ili zanimljiviji od većine normalnih ljudi koji ga okružuju. Ona ili on spontaniji je, ili intenzivniji, ili nekako kompleksniji, ili privlačniji, ili zabavniji od svih ostalih. Katkad uz tu sociopatsku karizmu dolazi grandiozan osjećaj vlastite vrijednosti koji isprave zna biti intrigantan, no na drugi pogled izgleda čudno ili čak smiješno. Jednog će dana svijet shvatiti koliko sam poseban ili znaš da nakon mene više ni jedan ljubavnik neće biti dovoljan. Nadalje, sociopati imaju veću od uobičajene potrebe za stimulacijom, što dovodi do toga da često preuzimaju društvene, tjelesne, financijske ili pravne rizike. Karakteristično je za njih da mogu zavesti druge, da se s njima upuštaju u opasne pothvate, a kao skupina su poznati po patološkim lažima i prevarama te parazitskim odnosima s prijateljima. Bez obzira koliko obrazovani ili visoko pozicionirani bili kao odrasli ljudi, znaju imati povijest problematičnog ponašanja u mladosti u kojoj se ponekad ubraja zloupotreba narkotika ili zabilježeno delikventno ponašanje u tinejdžerskoj dobi, a uvijek uključuje neprihvaćanje odgovornosti za bilo kakve iskrsnule probleme. A sociopati su posebno poznati po plitkosti emocija, ispraznoj i prolaznoj prirodi bilo kakvih osjećaja, privrženosti koje kažu da gaje, svojevrsnoj ravnodušnosti koja oduzima dah. Nemaju ni traga empatije i nikakvog iskrenog interesa za emocionalno povezivanje s partnerom. Nakon što se ostruže površinski šarm, brakovi su im hladni, jednostrani i gotovo uvijek kratkotrajni. Ako bračni partner za sociopata ima ikakvu vrijednost, to je zato jer partnera smatra vlasništvom, nečime zbog čijeg bi gubitka mogao osjećati gnjev, ali nikada tugu ili odgovornost. Sve te osobine uz simptome koje navodi Američka psihijatrijska udruga, bihevioralne su manifestacije onoga što je većini nas nedokučivo psihološko stanje, odsutnost našeg ključnog sedmog čula savjesti. Ludo i zastrašujuće i stvarno u otprilike 4% stanovništva. No, što 4% zapravo znači za društvo? Kao referentne točke za probleme o kojima češće slušamo, uzmimo u obzir sljedeće statistike. Stopa prevalencije za anoreksični poremećaj hranjenja procjenjuje se na 3,43%, što se smatra gotovo epidemijom, a ipak je ta brojka za djelić niža od stope za antisocijalnu ličnost. Visokoprofilni poremećaj klasificirani pod šizofreniju pojavljuju se među samo otprilike 1% nas, tek četvrtina stope antisocijalne ličnosti, a centri za kontrolu i prevenciju bolesti kažu da je stopa raka debelog crijeva u Sjedinjenim državama, koja se smatra alarmantno visokom, otprilike 40 slučajeva na 100 tisuća, stotinu puta niža od stope antisocijalne ličnosti. Kraće rečeno, među nama je više sociopata nego ljudi koji boluju od razglašenog poremećaja anoreksije, 4 puta više sociopata nego schizofreničara i 100 puta više sociopata nego ljudima kojima je dijagnosticirana poznata pošast poput raka debelog crijeva.
Kao terapeut, specijalizirala sam se za liječenje žrtava psiholoških trauma. Tijekom posljednjih 25 godina, kroz moju su praksu prošle stotine odraslih ljudi koji su svakoga dana u životu trpjeli psihološku bol zbog zlostavljanja u ranome djetinjstvu ili nekog drugog strašnog iskustva u prošlosti. Kao što sam detaljno opisala u studijama u knjizi Mito normalnosti, moji traumatizirani pacijenti pate od niza muka, uključujući kroničnu tjeskobu, depresiju koja ih onesposobljava i disocijativna mentalna stanja, a kako vjeruju da im je vrijeme provedeno na zemlji bilo nepodnošljivo, mnogi od njih došli su mi nakon oporavka od pokušaja samoubojstva. Nekima su traumu izazvale i prirodne i ljudske katastrofe, poput zemljotresa i ratova, ali većinu su manipulirali i psihološki uništili pojedinačni ljudski zločinci, često sociopati, ponekad sociopati neznanci, ali češće roditelji, stariji rođaci ili braća sociopati. Dok sam pomagala svojim pacijentima i njihovim obiteljima da se nose sa štetom koja im je u životu učinjena, i proučavala povijest njihovih slučajeva, saznala sam da je šteta koju čine sociopati među nama duboka i trajna, često tragično smrtonosna i zapanjujuća uobičajena. U radu sa stotinama žrtava postala sam uvjerena da je svima nama od presudne važnosti da se otvoreno i izravno suočimo sa činjenicama o sociopatiji. Otprilike jedan pojedinac od 25 ljudi jest sociopat, što u suštini znači da nema savjesti. Nije da ta skupina ne shvaća razliku između dobra i zla. Stvar je u tome da im ta razlika ne ograničava ponašanje. Intelektualna razlika između dobra i zla ne izaziva emocionalne sirene i plava rotirajuća svjetla, niti strah pred Bogom kao što se to događa kod nas ostalih. Bez najmanjeg traga krivnje ili kajanja, jedan od 25 ljudi može raditi što god hoće. Visoka incidencija sociopatije u ljudskom društvu ima dubok utjecaj na nas ostale koji također možemo živjeti na ovom planetu, čak i na nas koji nismo doživjeli kliničku traumu. Pojedinci koji sučinjavaju ta 4% crpe naše odnose, bankovne račune, uspjehe, samopoštovanje, sam naš mir na zemlji. No začudo, mnogi ljudi ne znaju ništa o tom poremećaju ili, ako znaju, razmišljaju samo u smislu nasilne psihopatije. Ubojica, serijskih ubojica, masovnih ubojica. Ljudi koji su više puta iznova na očigled prekršili zakon i koji će, ako ih se ulovi, završiti u zatvoru ili će ih čak naš pravni sustav osuditi na smrt. Nismo često svjesni, niti obično prepoznajemo, veći broj nenasilnih sociopata među nama, ljudi koji obično nisu besramni kršitelji zakona i protiv kojih naš formalni pravni sustav pruža slabu zaštitu. Većina nas ne bi ni pretpostavila da postoji kakva veza između izvršavanja etničkog genocida i, recimo, besramnog laganja šefu o kolegi. Ali, psihološka veza ne samo da je prisutna, jeziva je. Jednostavna i temeljna poveznica je nedostatak unutarnjeg mehanizma koji nas tuče, emocionalno rečeno, kada donesemo odluku koju smatramo nemoralnom, neetičnom, nemarnom ili sebičnom. Većina nas osjeća blagu krivnju ako pojedemo posljednju krišku tortu u kuhinji, a kamoli kako bismo se osjećali kada bismo smjerno i temeljito krenuli s namjerom da naudimo drugoj osobi. Oni koji nemaju nikakve savjesti, skupina su sama za sebe, bez obzira bili oni homicidalni tirani ili tek bešćutni društveni strijelci. Prisutnost ili odsutnost savjesti stvara dubok jaz između ljudi, moglo bi se reći značajniji od inteligencije, rase ili čak spola. Ono po čemu se razlikuje sociopat koji živi od tuđeg rada, od onoga koji povremeno pljačka male trgovine, ili onoga koji je suvremeni barun razbojnik, ili ono što čini razliku između običnog nasila i sociopatskog ubojice, nije ništa doli društveni status, poriv, intelekt, krvožednost ili jednostavno prilika.
Ono što sve te ljude razlikuje od nas, posve je prazna šupljina u psihi, tamo gdje bi trebao biti najrazvijeniji od svih sustava humanizacije. Za otprilike 96% nas, savjest je toliko temeljna da rijetko o njoj uopće mislimo. Većinom djeluje kao refleks. Osim kad smo suočeni s velikom kušnjom, što na sreću na dnevnoj bazi obično nismo, nipošto ne razmišljamo o svakoj moralnoj dilemi na koju naiđemo. Ne pitamo se u istinu hoću li djeci danas dati novac za užinu ili ne, hoću li danas ukrasti kolegi torbu ili ne, hoću li danas napustiti supruga ili ne. Sve te odluke umjesto nas donosi savjest, tako tiho, automatski i neprekidno da nismo ni u najkreativnijim maštarijama sposobni stvoriti sliku postojanja bez savjesti. I tako, naravno, kada netko donese odluku odista lišenu savjesti, možemo smisliti samo objašnjenja koja ne dolaze ni blizu istini. Zaboravila je djetetu dati novac za užinu. Torba njenog kolege sigurno se negdje zagubila. Život s njenim suprugom sigurno je bio nemoguć. Ili smišljamo epitete koji gotovo objašnjavaju, uz uvjet da ne gledamo odviše pažljivo, asocijalno ponašanje druge osobe. On je ekscentričan ili umjetnički tip ili natjecateljski nastrojen ili lijen ili izgubljen ili sav jedan fakin. Izuzev monstruma psihopata koje katkad vidimo na televiziji, čija su djela previše užasna da bi se riječima objasnila, ljudi bez savjesti gotovo uvijek su nam nevidljivi. Strašno nas zanima koliko smo pametni i kolika je inteligencija drugih ljudi. Najmanje dijete zna razliku između djevojčice i dječaka. Zbog rase vodimo ratove. Ali, kada je u pitanju možda prva i najvažnija osobina koja dijeli ljudsku vrstu, prisutnost ili odsustvo savjesti, zapravo ne primjećujemo. Jako malen broj ljudi, bez obzira koliko bili na druge načine obrazovani, razumije značenje riječi sociopat. Daleko slabije razumiju da bi se ta riječ po svojoj prilici ispravno mogla primijeniti na šačicu ljudi koje zapravo znaju. A čak i nakon što otkrijemo oznaku za to, većini ljudskih bića nemoguće je maštati o tome kako je biti lišen savjesti. U stvari, teško je zamisliti drugo iskustvo u koje se toliko teško uživjeti. Potpuno sljepilo, klinička depresija, teški kognitivni deficit, pobjeda na lutriji i tisuću drugih krajnosti ljudskog iskustva, čak i psihoza, pristupačni su našoj mašti. Svi smo se izgubili u mraku. Svi smo donekle bili u depresiji. Svi smo se osjećali glupo, barem jednom ili dva puta. Većina nas je u glavi napravila popis stvari koje bismo napravili s nenadanim bogatstvom. A noću u snovima misli i slike su nam poremećene. Ali da uopće ne marimo za posljedice naših djela na društvo, prijatelje, obitelj, vlastitu djecu, pobogu kako bi to bilo? Što bismo sami sa sobom? Ništa u životu, budnom ili u snu, ne pomaže nam to dokučiti. Najbliže tome što možda možemo doći jest osjećaj tolike fizičke boli da nam je privremeno oduzeta sposobnost za razumnim mišljenjem ili djelovanjem. Ali čak i u boli ima krivnje. Potpuno nepostojanje krivnje nadilazi našu maštu. Savjest je naš svemoćni nadzornik koji postavlja pravila za naša djela i dijeli emocionalne kazne kada ta pravila prekršimo. Savjest nikada nismo tražili. Jednostavno je tu cijelo vrijeme kao koža ili pluća ili srce. Ne možemo si na neki način čak ni pripisati zasluge, a ne možemo ni zamisliti kako bismo se bez nje osjećali. I kao medicinski pojam, nepostojanje krivnje jedinstveno je i zbunjujuće. Sasvim različito od raka, anoreksije, šizofrenije, depresije ili čak drugih poremećaja ličnosti poput narcizma, sociopatija čini se ima moralni aspekt.
Sociopate se gotovo bez odstupanja smatra zlim ili dijaboličnim, čak i među stručnjacima za mentalno zdravlje, a u literaturi se strašno očituje dojam da su takvi pacijenti na neki način moralno uvredljivi i jezivi. Robert Hare, profesor psihologije na sveučilištu Britanske Kolumbije, razvio je popis pod nazivom Lista za provjeru psihopatije, koji je danas među istraživačima i kliničarima diljem svijeta prihvaćen kao standardni dijagnostički instrument. Hare, distancirani znanstvenik, o svojim subjektima piše, citiram: "Svakoga oni, pa i stručnjaka, mogu privući, manipulirati, prevariti i izbezumiti. Dobar psihopat može bilo kome na strunama najdubljih osjećaja svirati koncerte. Najbolja vam je obrana razumjeti prirodu ovih ljudskih predatora." Kraj citata. A Hervey Cleckley, autor klasičnog teksta iz 1941. Maska normalnosti, psihopatima zamjera sljedeće. Citiram: "Ljepota i ružnoća, osim na krajnje površan način, dobrota i zlo, ljubav, užas i humor, za njih nemaju nikakvo stvarno značenje, nikakvu moć da ih dirnu." Kraj citata. Lako bi se moglo reći da su sociopatija i antisocijalni poremećaj ličnosti i psihopatija varljivi nazivi koji održavaju labilnu mješavinu ideja, te da odsutnost savjesti zapravo uopće nema smisla kao psihijatrijska kategorija. U tom je pogledu ključno primijetiti da sve ostale psihijatrijske dijagnoze, uključujući i narcizam, za pojedince koji od njih pate podrazumijevaju neku razinu osobne boli ili nevolje. Sociopatija sama stoji kao bolest koja ne uzrokuje bol osobi koja je ima, nikakvu subjektivnu patnju. Sociopati su često sasvim zadovoljni sobom i svojim životima, te možda upravo zbog toga ne postoji efektivno liječenje. Sociopati obično pristupaju terapiji tek kada dobiju sudski nalog ili kada postoji neka sekundarna korist od prihvaćanja uloge pacijenta. Malo kad je pravi razlog želja za ozdravljenjem. Postavlja se pitanje, je li odsutnost savjesti psihijatrijski poremećaj ili pravno određenje ili nešto sasvim drugo? Pojam sociopatije, jedinstven u svojoj sposobnosti da uznemiri čak i iskusne stručnjake, dolazi opasno blizu našim pojmovima duše, dobra i zla, stoga je teško zbog takve veze to pitanje jasno promišljati. A neizbježna priroda problema, oni i mi, izaziva znanstvena, moralna i politička pitanja koja zapanjuju. Kako znanstveno izučavati problem koji je, čini se, dijelom moralno pitanje? Kome bi valjalo pružiti stručnu pomoć i podršku, pacijentima ili ljudima koji ih moraju podnositi? S obzirom na to da psihološka istraživanja iznalaze načine za dijagnosticiranje sociopatije, koga bismo trebali dati na testiranje? Bismo li u slobodnome društvu ikoga trebali dati na testiranje za takvo što? A ako se za nekoga jasno ustanovi da je sociopat, što s tim podatkom društvo može učiniti, ako išta uopće može učiniti? Niti jedna druga dijagnoza ne izaziva takva politički i stručno nekorektna pitanja, a uz poznatu vezu s ponašanjem od udaranja supruge i silovanja do serijskih ubojstava i huškanja na rad, sociopatija je na neki način posljednja i najstrašnija granica psihologije. Uistinu, pitanja koja nas najviše uznemiruju rijetko se uopće šapuću. Možemo li sa sigurnošću reći da sociopatija ne pogoduje pojedincu koji je ima? Je li sociopatija uopće poremećaj ili je funkcionalna? Jednako je mrska neizvjesnost s druge strane medalje. Pogoduje li savjest pojedincu ili skupini koja je ima? Ili je, kao što je više sociopata dalo naslutiti, savjest samo psihološki tor za mase?
Izgovara li ih naglas ili ne, ovakve sumnje tiho se nadvijaju nad planetom na kojem su stotinama godina i sve do sadašnjeg trenutka najšire poznata imena oduvijek pripadala onima koji su uspijevali nemoralno djelovati na dovoljno širokoj skali. A u kulturi naše današnjice gotovo je pomodno izrabljivati druge, a nesavjesna poslovna praksa po svemu sudeći proizvodi beskrajno bogatstvo. Na osobnoj razini većina nas iz vlastitih života ima primjere kada je pobjedio netko beskrupulozan, a katkad se čini da je zadržavanje integriteta bliže prihvaćanju uloge budale. Je li slučaj da su u laži kratke noge ili je pak istina da dobri dečki zadnji stižu na cilj? Hoće li besramna manjina zaista naslijediti zemlju? Takve brige odražavaju središnje pitanje ove knjige. Misao koja mi je došla netom nakon što je katastrofa 11. rujna 2001. sve savjesne ljude bacila u bol, a neke u očaj. Obično sam optimistična osoba, ali u to sam se vrijeme, uz brojne druge psihologe i izučavatelje ljudske prirode, bojala da će moja zemlja i mnoge druge upasti u sukobe pogonjene mržnjom i osvetničke ratove koji će nas godinama obuzimati. Došavši niotkuda, stih iz 30 godina stare pjesme o apokalipsi upadao mi je u misli kad god bih se pokušala opustiti ili usnuti. Sotona se smije i širi krila. Krilati Sotona u mojoj mašti, koji se cinično grohotom smije i uzdiže iz ruševina, nije bio terorist, već demonski manipulator koji je rabio terorističke činove kako bi diljem zemlje potpalio pruće mržnje. Za svoju užu temu sociopatije i savjesti počela sam se zanimati tijekom telefonskog razgovora s jednim kolegom, dobrim čovjekom koji je obično vedar i pun riječi ohrabrenja, ali koji je u tom trenutku zajedno s ostatkom svijeta bio zapanjen i obeshrabren. Razgovarali smo o zajedničkom pacijentu čiji su se simptomi suicidalnosti alarmantno pogoršali, po svemu sudeći zbog katastrofe u Sjedinjenim državama i čije se stanje s olakšanjem javljam od tada znatno poboljšalo. Moj je kolega govorio koliko osjeća krivnju jer je i sam rastrojen i možda neće imati uobičajenu razinu emocionalne energije koju treba posvetiti pacijentu. Taj nevjerojatno brižljiv i odgovoran terapeut, preplavljen događajima poput svih ostalih, bojao se da je nemaran. Usred samoosuđivanja, zastade, uzdahnu i reče mi umornim glasom za njega krajnje neuobičajenim. Znaš, ponekad se pitam, zašto bismo uopće imali savjest? To nas samo stavlja u gubitničku ekipu. Poprilično me iznenadilo njegovo pitanje, većinom zato jer je cinizam bio toliko vani njegovog uobičajenog, zdravog i čilog svjetonazora. Za koji trenutka tak odgovorih mu protupitanjem, rekoh. Reci mi onda, Berni, kad bi mogao birati, mislim stvarno, doslovno mogao birati po tom pitanju, što naravno ne možeš, bi li htio imati savjest kao što je sada imaš, ili bi radije bio sociopat i bio sposoban raditi, no, što god hoćeš. Razmisli o tome i reče, imaš pravo. Iako nisam imala namjeru implicirati telepatiju, htio bih imati savjest. Zašto? Tražila sam dalje. Nastade stanka, a zatim dugačak, otegnut. Pa, napokon reče, da znaš, Marta, ne znam zašto. Samo znam da bih odabrao savjest. Kraj citata. I možda je to bila samo pusta želja, ali činilo mi se da je, nakon što je to izjavio, u Bernijevu glasu došlo do blage promjene. Zvučao je malo manje utučeno i počeli smo razgovarati o planovima koja je jedna od naših profesionalnih organizacija imala za pomoć ljudima u New Yorku i Washingtonu. Nakon tog razgovora i još dugo vremena i dalje mi je budilo zanimanje pitanje kolege. Zašto bismo uopće imali savjest? I njegova želja da radije bude vezan savješću nego lišen savjesti i činjenica da nije znao zašto bi tako odabrao. Moralist ili teolog možda bi odgovorio zato jer je to ispravno ili zato jer želim biti dobra osoba. Ali moj prijatelj psiholog
ne bi mogao dati psihološki odgovor. Čvrsto vjerujem da bismo trebali znati psihološki razlog. Posebno sada, u svijetu koji se čini na pomolu samouništenja uslijed globalnih poslovnih prijevara, terorizma i ratova iz mržnje, trebali bismo čuti zašto je s psihološkog stajališta bolje biti osoba sa savjesti nego osoba lišena okova krivnje ili kajanja. Ova je knjiga jednim dijelom moj odgovor kao psiholog na to pitanje. Zašto bismo uopće imali savjest? Da bih došla do odgovora, prvo razmatram ljude koji nemaju savjesti, sociopate, kako se ponašaju, kako se osjećaju, kako bismo s više značaja promotrili vrijednost za nas preostalih 96% posjedovanja osobine koja nas zna frustrirati, boljeti i, da, istina je, sputavati. Ono što slijedi, psihologovo je slavljanje glasa tihog i tananog i velike većine ljudskih bića koju krasi savjest. Knjiga je to za one među nama koji ne mogu zamisliti drugačiji način življenja. Ova knjiga također je moj pokušaj da dobre ljude upozorim na sociopate i susjedstva, te da im pomognem nositi se s njime. Kao psiholog i kao osoba vidjela sam previše života, gotovo uništenih odlukama i dijelima besavjesne manjine. Ta je manjina i opasna i izvanredna teško prepoznatljiva. Čak i kada nisu fizički nasilni, a posebice kada su nam poznati i bliski, odviše su sposobni da razore pojedinačne živote i da ljudsko društvo u cjelini učine nesigurnom okolinom. U mojim očima ova dominacija ljudi koji nemaju nikakve savjesti nad nama ostalima predstavlja posebno raširen i grozomoran primjer onoga što je romanopisac Francis Scott Fitzgerald nazvao tiranijom slabijih. I vjerujem da bi svi savjesni ljudi trebali naučiti kako izgleda svakodnevno ponašanje tih ljudi, kako bi mogli prepoznati i učinkovito se nositi s moralno slabima i bešćutnima. Kada je savjest u pitanju, čini se da smo vrsta puna ekstrema. Dovoljno upaliti televiziju da bismo vidjeli tu zbunjujuću oprečnost, da bismo naišli na slike ljudi na rukama i koljenima kako spašavaju psića iz odvodne cijevi, nakon kojih slijede vijesti o drugim ljudskim bićima koja kolju ženu i djecu i nižu trupla. Mnogobrojne suprotnosti vidimo i u našim svakodnevnim životima, iako možda ne toliko silovito. Netko se ujutro veselo potrudi da nam vrati novčanicu od 10 dolara koja nam je ispala, a poslije podne se druga osoba sa širokim osmijehom potrudi da se ubaci ispred nas u prometu. S obzirom na potpuno proturječna ponašanja kojima svaki dan svjedočimo, moramo otvoreno razgovarati o obje krajnosti ljudske osobnosti i ponašanja. Kako bismo stvorili bolji svijet, moramo razumjeti prirodu ljudi koji uhodano djeluju protiv općeg dobra i koje to čine s emocionalnim imunitetom. Jedino kroz potragu za prirodom bešćutnosti možemo otkriti brojne načine na koje je ljudi mogu nadjačati, a samo raspoznavanjem tame možemo odista podržati svjetlost. Nadam se da će ova knjiga igrati nekakvu ulogu u ograničavanju destruktivnog utjecaja sociopata na naše živote. Kao pojedinci, savjesni ljudi mogu naučiti prepoznati sociopata iz susjedstva i s tim znanjem raditi prema tome da poraze njegove sasvim samožive ciljeve. U najmanju ruku mogu sebe i svoje bližnje zaštititi od njegovih besramnih makinacija.